Pa evo, dobar dan svima. Hvala vam na vašem dolasku u ovim popodnevnim satima. Moram vas izvijestiti kako je Gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice danas jednoglasno donio odluku o kandidatima, odnosno kandidatkinjama za zamjenice gradonačelnika grada Dubrovnika. Te se nadam, naravno, da ćete prepoznati upravo činjenicu spremnosti Hrvatske demokratske zajednice, spremnosti Gradskog odbora za nadolazeći predizborni ciklus, jer smo evo prvi koji smo predstavili zamjenice za gradonačelnika grada Dubrovnika. Ono što želim također reći, jer pretpostavljam da će biti i pitanja, naš predizborni program je gotov. Međutim, predstavit ćemo ga sredinom travnja, kada ćemo predstaviti i cijelu izbornu listu za Gradsko vijeće grada Dubrovnika. Također, vjerujem da ćete biti iznenađeni i većim dijelom naše liste koju ćemo predstaviti u travnju. A sada bih predstavio moje buduće zamjenice, dakle zamjenice gradonačelnika grada Dubrovnika, jer vjerujemo i uvjereni smo u neupitnu pobjedu Hrvatske demokratske zajednice na predstojećim lokalnim izborima. Sa moje lijeve strane bih pozdravio gospođu Jelku Tepšić, buduću zamjenicu gradonačelnika grada Dubrovnika, koja će biti zadužena za područje turizma i za područje kulture i društvenih djelatnosti. Sa moje desne strane pozdravljam gospođu Orlandu Tokić, koja će u budućnosti biti zadužena za sve infrastrukturne projekte na području grada Dubrovnika i za komunalnu djelatnost. Međutim, one će vam najbolje reći sve o sebi. Dakle, Jelka, izvolite. Hvala lijepa. Lijep pozdrav svima. Dakle, ja ću se vrlo kratko predstaviti. Malo sam starija, pa onda je i moja biografija nešto malo duža, ali evo, rođena sam 1963. godine u Dubrovniku, udata sam i majka dvoje odrasle djece. U Dubrovniku sam završila osnovnu i srednju školu glazbenog usmjerenja i centar za odgoj i usmjereno obrazovanje, tadašnji Šuvarov, odnosno kulturno-umjetničko usmjerenje. Profesor sam španjolskog jezika i književnosti i komparativne književnosti, a diplomirala sam na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Od 1987. sam počela raditi. Prvo moje zaposlenje bilo je u Dubrovačkim vrtovima Sunca kao recepcioner, potom u hotelu Dubrovnik Palace, a 1996. pružila mi se prilika i prešla sam raditi na poslove, dakle, u kazalište Marijane Držića, zapravo na radno mjesto poslovne tajnice. Tamo sam se zadržala do 2003. a u razdoblju od 1993. do 2003. sam bila angažirana honorarno kao novinar suradnik u više lokalnih i nacionalnih medija. 2003. počinjem raditi kao voditeljica za odnose s javnostima i posebna događanja u kompaniji Dubrovnik Babin Cook, a 2008. sam imenovana direktoricom turističke zajednice grada Dubrovnika. Do isteka mandata 2012. još uvijek sam tamo i radim kao voditeljica odjela za komunikacijske taktike. 2015. sam imenovana počasnom konzulicom Kraljevine Španjolske u Dubrovniku i uz španjolski jezik govorim engleski i italijanski, a član sam i društva vodiča Dubrovnika. Prije svega bih se željela zahvaliti HDZ-u, Gradskom odboru HDZ-a i posebno Matu Frankoviću na povjerenju zapravo kojem je ukazano da kao nestranačka osoba budem kandidat za dogradonačelnicu. Ja osjećam veliku odgovornost i obvezu, ali nada sve čast i kao dijete grada zapravo želim istaknuti da ću svo svoje znanje, iskustvo i kreativnost zapravo usmjeriti da radim i služim građanima Dubrovnika s ciljem zapravo da naš grad bude skladan i prosperitetan. Ono što bih još željela reći je da vjerujem da sam kroz svoju karijeru dokazala svoje i profesionalne i ljudske kvalitete i da ću nastojati na svaki način tako nastaviti i dalje. Ja se svima još jedanput lijepo zahvaljujem i evo, vjerujem u dobro funkcioniranje ovog tima i naravno u izbornu pobjedu, jer zato smo tu. Hvala lijepa. Zahvaljujem kolegici Jelki, a sada kolegica Orlanda.
Dobar dan vam svima. Ja sam Orlanda Tokić. Rođena sam u Dubrovniku prije 36 godina. U Lapadu, živim u Lapadu dan danas sa svojom obitelji. Udata sam i majka sam jednog malog sina od 8 godina. Nakon završene osnovne škole u Lapadske sam završila glazbenu školu i gimnaziju. Potom sam upisala i završila arhitektonski fakultet u Zagrebu. Tijekom studija bila sam predsjednica studenata Dubrovnika u Zagrebu kroz 2 godine. Jako sam ponosna na to i smatram to svojom ostavštinom u Zagrebu. Nakon završenog fakulteta vratila sam se u Dubrovnik i započela svoj privatni život i profesionalni život. Arhitektica sam, dakle, po zanimanju. Radila sam u projektantskim uredima privatnim u Dubrovniku kroz proteklih 10 godina. Zadnjih godinu dana sam vlasnica i direktorica svoje privatne tvrtke, projektantske. Tijekom svog 10-godišnjeg rada počela sam od pripravnika preko projektanta, voditelja projekata, voditelja ureda, menadžera i danas funkcija direktora. Znanje i iskustvo stjecala sam na dosta velikim projektima. Prvenstveno to je Staraški dom u Konavlima, potom Groblje Dubac i današnji projekt na kojem sudjelujem, to je Studentski dom Sveučilišta u Dubrovniku. Svi ti projekti spadaju u kapitalne projekte, tako da znanje i iskustvo koje sam stekla radeći na tim projektima namjeravam ih prenijeti na projekte koje ćemo zajedno realizirati tijekom 4-godišnjeg mandata i učiniti nešto da napravimo razliku. Kad mi je Mato ponudio funkciju zamjenika budućeg gradonačelnika, jako sam kratko razmišljala. Prvenstveno zato što smatram da biti kandidat stranke kao što je HDZ u gradu, u mom gradu Dubrovniku, je iznimna čast. Drugo, zato što stvarno smatram da svoje znanje i umijeće mogu staviti u jednu korisnu funkciju i da možemo zajedno napraviti dosta toga. Zato ću se evo sad na kraju zahvaliti prvenstveno Matu Frankoviću kao kandidatu našem za gradonačelnika, zatim gradskom odboru svoje stranke koja je jednoglasno podržala našu kandidaturu i nadati se da ćemo u narednom razdoblju sve što smo zacrtali započeti prvenstveno, a onda i završiti da ne ostane samo slovo na papiru. Evo, zahvaljujem. Izvolite, li netko ima možda neko pitanje? Ako ima, slobodno. Ukoliko nema, ja vam se zahvaljujem na vašem dolasku u ovim popodnevnim satima i vidimo se evo skoro ovih dana. Još jednom bih samo na kraju ove preskonferencije poručio svim političkim strankama na području grada Dubrovnika, svim kandidatima, odnosno kandidatkinjama i kandidatima, da u ovom izbornom ciklusu očekujemo fair, korektnu i poštenu borbu. Onu borbu koja je utemeljena na predstavljanju vizije grada i njegove budućnosti. To je naš cilj. Naš cilj nije osobno djelovanje i razmišljanje od bilo kojem od kandidata. Naš cilj je raditi, promišljati i natjecati se idejama. I na takav način će Hrvatska demokratska zajednica u nadolazećem razdoblju se postaviti. Hvala vam lijepa još jednom na vašem dolasku.